Upravo smo čuli da imamo sve pravne temelje za izgradnju kreativnog društva. Sada usredotočimo se na ekonomski sustav. I vjerujte mi, pitanje o tome kako će ekonomija funkcionirati da pruži sve dobrobiti svakom čovjeku, vrlo često se postavlja. Pa ćemo zato o tome sada razgovarati. Informacije koje ćete čuti vrlo su važne. Mijenjaju život i njih će predstavljene po prvi put. Pa vas molim da obratite pažnju dok istražujemo kako će funkcionirati naš ekonomski sustav. Konačni cilj ekonomskog sustava u kreativnom društvu je dovesti sve do istog najboljeg mogućeg životnog standarda. Riječ je o najvišoj kvaliteti medicinske skrbi, obrazovanja, stanovanja, hrane, odjeće. Svatko će imati najbolje od svega prema najstrožim kvalitetima, standardima kvalitete. Zamislite stabilnu ekonomiju bez kriza, bez straha za sutra i cijelo stanovništvo planeta ima stabilne prihode, što znači da svi imaju veliku kupovnu moć i vremena da uživaju u proizvodima i uslugama koje nude tvrtke. Da bi se postigao ovaj cilj, ekonomski sustav treba potpuni preustroj, što će se odvijati u dvije faze. Prvo, moramo prijeći s našeg trenutnog ekonomskog modela na ekonomiju kreativnog društva. Ovo prelazno razdoblje trajaće oko 5 godina. Vrlo važna promjena bit će uvođenje jedinstvene monetarne jedinice stvorene od strane Jedinstvene svjetske banke koja pripada društvu i njome društvo upravlja. Ključni element novog ekonomskog modela bit će da će svaki čovjek primiti mjesečni zajamčeni, bezuvjetni osnovni dohodak u iznosu od 10.000 dolara. To će stvoriti visoku kupovnu moć za svakog člana društva i osigurati stalnu potražnju za dobrima i uslugama, što će zauzvrat stvoriti uvjete za rast i razvoj poduzeća. Važan uvjet koji će biti ispunjen odmah kad pređemo na novi sustav je otpis svih dugova državama, tvrtkama i pojedincima. Od tog trenutka bit će zabranjeno posuđivati novac uz kamatu. Ako vam treba novac, uzmete ga i vratite u potpuno isti iznos. Uz pomoć umjetne inteligencije, gospodarstvo će se planirati od strane društva i za dobrobit društva u cjelini. Globalnu potražnju formirat će sami ljudi, a analizirat će umjetna inteligencija koja će moći predvidjeti potreban obujam proizvodnje hrane, roba i usluga kako bi se svakom čovjeku bilo gdje u svijetu osiguralo sve što mu je potrebno. Time će se osigurati najoptimalnija raspodjela resursa i obujma proizvodnje na planetarnoj razini. Potražnja za svim dobrima i uslugama uvijek će biti dostupna na internetu i dostupna svima. Naprimjer, želite pokrenuti posao i raspitati se o mogućnostima u području vašeg interesa. Umjetna inteligencija vam daje predviđanje u trenutnim zahtjevima za ovu industriju, a vi birate što možete učiniti, a da bi imali zajamčenu potražnju. Sve nove tehnologije pripadat će društvu i bit će u potpunosti dostupne svakom poslovanju. To će omogućiti ne samo automatizaciju procesa proizvodnje i gospodarske aktivnosti tvrtki, već i ispravljanje uvjeta za poboljšanje kvalitete proizvoda i usluga. Još jedna bitna promjena. Cijene će biti fiksne od početka prijelaznog razdoblja. Stručnjaci će uz pomoć umjetne inteligencije izračunati optimalne cijene za sve robu i usluge uzimajući u obzir troškove logistike i proizvodnje. Cijene neće biti moguće povećavati, već samo snižavati, a sve uz zadržavanje ili poboljšavanje kvalitete. Cijene za istu robu i usluge bit će iste svugdje u svijetu.
Automatizacija i nove tehnologije omogućit će rad 4 sata dnevno, 4 dana tjedno, uz visoku razinu zarade. Bez obzira na to koliko čovjek radi, i dalje će primati temeljni dohodak svaki mjesec. Svi će se poticati da rade kako bi živjeli još bolje. Primjera radi. Svima je osiguran kvalitetan smještaj od 60 metara kvadratnih po čovjeku. Tako da četveročlana obitelj živi u stanu od 240 kvadrata. Ako želim imati kuću od 500 kvadrata, mogu raditi da zaradi više i kupim veću kuću. Zatim dođeš u posjet i vidiš da mi živimo u kući 500 metara, dok ti i tvoja obitelj živite u stanu od 240 metara kvadratnih. Ti odmah želiš ići raditi kako bi živio u kući kakva je naša. I bez obzira gdje u svijetu odaberete živjeti i raditi, stručnjaci sa istim kvalifikacijama bit će plaćeni jednako visokom plaćom za isti posao u cijelom svijetu. Time bi se eliminirala migracija radne snage i s njom povezane poteškoće. Napravimo kratak rezime. Jednostavna, jedinstvena svjetska banka u vlasništvu i pod kontrolom društva, jedinstvena monetarna jedinica, fiksne cijene i beskamatni krediti potpuno otklanjaju mogućnost inflacije i krize u gospodarstvu. Ne trebamo više tražiti ravnotežu između ponude i potražnje, između količine novca u opticaju i roba i usluga na tržištu. Ako se danas konkurencija gradi na novcu, na grabljenju cijena, u prelaznom razdoblju tvrtke će se natjecati kvalitetom. Fiksne cijene bez kamata na zajmove, bez inflacije i puni pristup svim novim tehnologijama daje poduzećima dovoljno prostora za poboljšanje kvalitete i ostvarivanje dobrog profita. Svi ovi čimbenici stvorit će uvjete za zdravu konkurenciju i potaknuti proizvodnju kvalitetnijih proizvoda. To će zauzvrat svima osigurati visok životni standard. U kreativnom društvu stvorit će se uvjeti u kojima će biti onemogućena korupcija i mogućnost pojedinca da utječe na politiku i gospodarstvo. U tu svrhu uvest će se ograničenje osobnog bogatstva, što znači da će postojati ograničenje maksimalnog bogatstva po obitelji. Tu granicu ćemo odrediti zajedno kao društvo. Recimo da je to 10 milijuna dolara. Tako je bogatstvo više nego dovoljno za lagodan bogataški život, ali nedovoljno veliko da započneš rat. Svjetski resursi, strateške industrije i poduzeća koje održavaju život pripadat će cijeloj svjetskoj zajednici, uključujući rudarsku industriju, proizvodnju energije, financijski sustav, razvoj novih tehnologija, zdravstvenu skrb, proizvodnju lijekova i medicinske opreme te velika poljoprivredna poduzeća. U određenom trenutku, nakon što pripremimo sve potrebne uvjete, stvorit ćemo novi ekonomski okvir. Odabrat ćemo datum kad će započeti nova ekonomija prijelaznog razdoblja u kreativno društvo. U tom trenutku, valute koje postoje u različitim zemljama bit će razmijenjene za nove jedinstvene monetarne jedinice. Zamjena će se izvršiti uzimajući u obzir ograničenje bogatstva. Ako ušteđevina premašuje maksimalni prag koji je odredilo društvo, ostatak novca se ne razmjenjuje. Istovremeno, svi će dugovi biti poništeni, cijene će biti fiksne, a bezuvjetni temeljni dohodak počet će se isplaćivati svakom čovjeku. Mnogi od vas se vjerovatno sada pitaju gdje ćemo nabaviti novac u novom modelu gospodarstva da svima isplatimo bezuvjetni temeljni dohodak od 10.000 dolara. Prije nego što odgovorimo na to pitanje, shvatimo što je novac uopće. Novac koristimo kao sredstvo razmjene da bismo olakšali kupnju dobara i usluga. Nije važno jesu li od metala, papira ili su samo brojevi na ekranu.
Stoljećima su zlato i srebro korišteni kao novac, no s vremenom su ljudi došli na ideju da polože svoje zlato u banku i dobiju potvrdu da im banka duguje tu količinu zlata. Ti su primici ili korišteni kao novac. Taj se sustav zvao zlatni standard. Ali, nakon 1970-ih, zlatni standard je u potpunosti napušten. Vlade diljem svijeta odlučile su da novac više neće imati pokriće u zlatu, a sada novac nema pokriće ni u čemu. Dok je nekoć vrijednost novca određivalo zlato, tada mu pokriće daje samo naše povjerenje. Novac je jednostavno dogovor. U svakom slučaju, u svijetu u kojem morate platiti za sve, ovisimo o novcu. I ljudi provode većinu svog života zarađujući novac. A za novac smo spremni učiniti što god nam se kaže. Kogod ima novac, ima i moć. Što ima više novca, više ima moć. U potrošačkom formatu društva, novac je ključni instrument moći. I ovaj instrument ima gospodara. A tko je danas gospodar novca? U današnjem financijskom sustavu novac stvaraju središnje banke zemalja. Iako te banke ne pripadaju uvijek državama. U Sjedinjenim državama, na primjer, centralna banka su federalne rezerve. Ali, jeste li znali da je Fed u vlasništvu privatnih bankara? Ali što je još zanimljivije, preko 90% novca digitalno stvara privatni bankarski sektor. Tako da je većina novca u svijetu privatna. Nečije je vlasništvo. Ne pripada vladi, to je privatno vlasništvo. Bilijuni dolara trenutno su u privatnim rukama. I to je korijen problema. Novac pripada maloj skupini ljudi, a ne društvu. I kako god ga pokušavali zaraditi, novac se uvijek vraća svojim vlasnicima. Ali, evo dobrih vijesti. Ekonomija nije egzaktna znanost. Ne postoji ni jedan zakon u ekonomiji, kao što je zakon gravitacije u fizici. U ekonomiji ne postoje aksiomi ili postulati. Ekonomija je jednostavno dogovor između ljudi. A to znači da mi to možemo promijeniti. Navikli smo misliti da je novac tuđi, javni, međunarodni i privatni. Ali u kreativnom društvu novac će pripadati samom društvu. Kao što smo rekli ranije, postojat će jedna svjetska banka koja će biti u vlasništvu i pod kontrolom društva. Funkcija ove banke biće stvaranje i redistribucija novca za potrebe društva. Također će se stvoriti nova jedinstvena novčana jedinica. Njenim uvođenjem druge valute prestaju postojati i sva ušteđevina i prihodi biće zamijenjeni za nju. Privatne banke više neće moći stvarati novac, jer privatnih banaka više neće ni biti. Sami ćemo kao društvo odlučiti koliko novaca trebamo stvoriti da bismo svakom čovjeku osigurali bezuvjetan temeljni dohodak, kvalitetno stanovanje, razvoj medicine i obrazovanja te poboljšanje života. Možemo stvoriti onoliko bilijuna koliko nam treba i svi će biti naši i mogu ostati na našem zajedničkom računu ako nam ne trebaju. Ključna stvar koju je vrlo važno shvatiti je da taj novac neće biti podložan inflaciji. Jer u ekonomiji kreativnog društva cijene su u cijelom svijetu fiksne i ne mogu se dizati. Cijene više neće ovisiti o količini novca u opticaju i vrijednost novca će se održati. I moramo shvatiti da je držanje novca u opticaju privremena potreba tijekom tranzicije u kreativno društvo.
Ključno je razumjeti da je kreativna ekonomija harmoničan globalni ekonomski sustav. Ekonomski principi o kojima smo upravo razgovarali mogu funkcionirati samo zajedno posuda u svijetu. Samo jedan ili neki od kreativnih ekonomskih principa neće djelovati neovisno jedan od drugog. Tijekom ovog prijelaznog razdoblja moći ćemo obnoviti svoje gospodarstvo, razviti i učiniti dostupnim svima nove tehnologije u energetici, znanosti, zdravstvu, ekologiji, hrani i drugim proizvodima. To će nam omogućiti da prijeđemo na sljedeću fazu, kreativnu ekonomiju. Ovo je potpuno drugačiji svijet nove, neograničene, svima dostupne i besplatne energije. To je svijet novih tehnologija za proizvodnju robe i hrane kroz kontrolu elementarnih čestica. U ovom svijetu novac nam više neće trebati. U kreativnom društvu svatko od nas bit će bogat, siguran u budućnost i slobodan živjeti život kakav god želi. Thank you.